Halo, čujemo se? Da, dobar večer. Vanis Marija, kako ste? Uvijek si Marija, kako si mi ti? A dobro, umoran sam jer sam radio cijeli dan na studiju. Jel? Ajde, lijepo je i kad se radi, da nije dosadno. Da, ja, nikad nije, ne. Ja. I inače, svi ste dobro? Da, dobro, ja. Kako ste vi? Super. Evo nam danas proljeće pravo, 18 stupnjeva, ljepota. Da, jako lijepo. I sutra će biti 20. Ja, ali me su čini na kišu, jel malo, no? Aha, nisam znao. Aha. Ne znam, možda sam vidjela drugi dan, mislila sam možda nije taj. Jesam se ja to prva priključila. A izgleda tako nešto, ej? Kako ste mi vi? To živi se, šta ćemo. Iz dana u dan, vrijeme ide. Ja. Tako, glavno da nam zima odlazi, to je sad važno. To je najbitnije, kako nam je danas lijep dan bio, ja cijel dan bi neđe radila nešto. Ja, točno je. Prelijepo je. Jel u vas se snijeg istopio iza kuće? Još ga ima iza kuće i možda malo na krovu nešto, ali većina ga je otišlo, ja bih rekao. Ja. Mene samo ispred malo još ima gdje je velik parking, pa se sve stavljalo na jednu kamaru, pa nikad se istopiti. Otići će to brzo sada, ako bude ovako toplo, još nastavilo, pa... Ja, i ja se nadam. Da. Možda se ja malo uranila, ali nema veze, rekao da ja uskočim prije nego se svi na... Ne, u redu, bit će dobro. Samo sad ne znam da li ćemo trebati drugi dio ili će nam produžiti po potrebi kako treba, ne znamo, vidjet ćemo kad dođe vrijeme. A samo da vi svi znate, sad ovo sad snima nas, već je počeo tako da ovo ćemo... Koliko je sati, ne znaš? Evo je još 5 minuta, 5 minuta do 7:30. A ja sam se prije, dobro, sad će oni, gdje su tu, svi će se oni sad uključiti. Ali završit ćemo mi to prije vremena. 40 minuta ili sat vremena, koliko ima? 40 minuta, ako ćemo trebati više vremena, on ćemo morati počnem uključiti link broj 2 iz početka. Hi, Elena. Hi, Elena. How are you? I'm good. How are you? Good. Tired, but good. Hi, Marica. Hi, Helena. How are you? Dobro. I vi? Dobro. Yeah. So did you have lots of people who wanted to join or no? I don't know. Did you? What happened? How many emails did you get? Just Diane Shushak. Oh, that's it. Then that's it. Okay, then. So it'll be our council, and she's the only one that's not on council that asked. Well, Val asked, but I think it was for her mom. Yeah. Well, we didn't give much notice, right? Yeah, it's a good thing we don't have to pick a new council tonight. Are there any members this year? No. Well, no,
for the council a year ago for 3 years. So, Oh, yeah. so Is we it don't- all of us that are 3 years at the same time? So we don't like, Well, if anybody needs to leave, you know, they can. If somebody new wants to come in, they can. But hmm, the main body is there for 3 years now. yeah. So Okay, that's good. I want to quit. No. quit and do what? Yeah. Oh, one thing I should just that everyone's aware of, the session is recording now. I was asking Ankita, is there a way that it could record just when everyone's here, but it's recording automatic, so maybe we could edit out what doesn't need to be. Čas Dinko. Hvaljen Isus. Kako No ste? swearing. Yeah. Odlično, vidim, vi ste već spremni. A Marice, jel radi sve? Hvaljen Isus. Jeste dobili link na vrijeme? Izgleda da je. Moram pitat. Ne radi. Danas sam došla na vrijeme i to prva. Svakako. Ivane, sada dok još nismo počeli snimati, možda jednu prijedlog. Da li da mi za župu uzmemo ipak pretplatu na... Oh, sorry. Oh, yeah, there was something with your, yeah. My mic is on. Oh, Now no, it's clear. Now okay. it's clear. Yeah. So actually, it's when you look away from your computer, so you need to slide it in front. Are you? If I slide in front, then I don't know. It's something up to Zoom because on Skype, picture is perfect. No, it's not the picture. When you talk like this, the sound goes away. Like if you're in the middle. Okay. Yeah. So maybe we should take a subscription on Zoom so that we can have meetings longer than it's $15 a month. Well, as a parish, because then we shouldn't worry about 40 minutes or so. Yeah. At least Yeah. for a couple of 6 months, let's say, or something Yeah. like that. Yeah, it's a Depending on how the necessity. pandemic goes. Exactly. Nobody knows how the things are going on. So I think that would be good in the future. So No, I agree. I would agree to that motion at the next meeting or at the end. I don't know, whatever. At the end of this meeting, we have a meeting to. well, just a suggestion for the future. Yeah, I agree. Dobra večer. Oh, svako večer. Dobar večer, dobri. Dobri ljudi. Slavi nam svi slavi. Evo i kolede dobiješ. See, we even have entertainment. Ajde, Mile, ti si u mraku. Mile, ti si u mraku, ne vidimo te. ja upalit ću svjetlo, bolje kad se u mraku ne vidi. To je taktika. Aj. Tamo sam mislio malo odspavat. Pa možda si ti mislio lege to obaviti, ali ne damo. Mare, kako to da ste vi tamo s te strane se priključili? Ma ja sam se priključila i prvi puta, prva od sviju vas, a na kraju desilo se jednom, 2 put nisam dobila email na vrijeme, drugi put zaboravila i eto tako. Ali dobro, evo, opet sam tu, hvala Bogu. Dobro je, dobro je. Oh, hey, Diane. Hi, How are you? I'm fine. How are you? Good, good. Diane, while you're on here, are you the only one that has the key to that costume room? No, I think Vishnya has one also. Okay. I'll write to her. I was looking to change up the instruments that my girls Okay. have, that if there are any good ones left there, I'm not sure. But They've been picked over several times, but what time would you go there? I don't know. I mean, I don't want you to have to go. That's why if I can get the, Well, I've started going again to generally tidy up and Oh. put together the adults costume, oh. Well, not knowing if they'll be used, but so when do you go? I generally try to go during a class, so I don't have to call especially for the key. Mhm. But Pozdrav, Žana. Pozdrav, dobro večer. Žana.
Dobro večer. Evo, samo računajte kada krenemo sa sjednicom da će biti snimano, da se može objaviti na YouTube-u. Pa evo, imajte to na umu. Dakle, pazite šta pričate. Apsolutno. Okay, so, well, we'll figure it out then. Okay, I'll send you an email. Let me know when you go and I'll just meet you there. okay. Can I get to Bye, see the, Diane. I'm scared to say anything. Yeah, now that we know it's going to be on YouTube. Me too. Does this mean we don't commit to the next year council at all? Because then we are like, that's it. We commit to, we don't know what. Yeah, well, we're stuck for 3 years from what. Yeah. Even if you want it or don't. Znači, to je to. Što je, tu smo gdje smo, jel? Upravo tako. Aha, okej. Evo ovako, ljudi, već je 2-3 minuta poslije 7:30, a gdje li bi mogli početi? Ajdemo. Ja ne očekujem puno više ljudi, osim izvan ovoga župnog vijeća, samo je Dejana Šušak ovdje, koliko ja razumijem. Ili barem njena stolica. Koliko vidimo. Ja vidim i Valeriju. Val is here. Val is here, yeah, Val is. U redu, sad ko dođe još, eto, to je u stvari manje više i naš župni sastanak, ja bih rekao da. U redu, velečasni, hoćemo početi s vama, možemo se pomoliti. Da. Evo, najprije sve vas pozdravljam ovdje. Žao mi je da se ne možemo još uvijek uživo okupiti u većem broju, jer ograničenje je s obzirom na crvenu zonu na 10 osoba, ali evo, ovo je, hvala Bogu, praktičan vid da se možemo barem se svesti ovako. Naravno, započinjemo molitvom. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Djela naša molimo te, Gospodine, milošću svojom preteci i pomoću prati, da se svaka naša molitva i radnja s Tobom počinje, započeta da se s Tobom dovršuje po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Sveti Josipe, moli za nas. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Evo ovako, ja sam poslao dnevni red koji je dosta kratak. Prva točka bi bila, ja ću predstaviti izvještaj za prošlu godinu predsjednika župnog vijeća. Onda imamo izvještaj koji će nam dati Vlado ovdje i na kraju ima kakvih pitanja i bilo što drugo još. Eto, ja sad ne znam, imamo 40 minuta za obaviti ovaj posao. Ako nam treba više vremena, mi smo rezervirali još jednu turu na 40 minuta u 7:30, pa ćemo vidjeti kad se primaknemo bliže kraju ovoga, da li nam treba još vremena ili ne. U redu, eto ovako, sada nešto o životu župe za vrijeme protekle godine. Ovaj put, nažalost, nemam puno reći, pošto prošla godina, koliko znate, je bila užasna zbog koronavirusa i to još uvijek traje. Prije same pandemije uspjeli smo uspostaviti novo župno vijeće na sljedeće 3 godine na godišnjoj sjednici koja je bila održana 8. ožujka prošle godine. Svete mise nedjeljom su bile ukinute za župljane od polovice ožujka do polovice lipnja. Poslije toga na misama je bilo dozvoljeno doći samo oko 60 osoba, što iznosi oko 30% kako same crkve.
To je trajalo sve do Božića, nakon čega što smo imali opet jednu promjenu gdje je bilo dozvoljeno na svetim misama samo 10 osoba, uključujući i svećenika. Kao rezultat ove pandemije, prihodi na milostinjama su pali. Pred nekoliko tjedana smo došli u isto stanje kao što je bilo prije Božića. Nakon Božića svete mise nedjeljom se mogu pratiti i preko interneta. Za sve ovo vrijeme nije bilo niti župni ručkova, niti zabava. Zadnji župni događaj bio je proslava dočeka nove godine 2020. Zbog ovoga kao i nedostataka iznajmljivanja dvorane opet smo izgubili prihoda. Prihod od parkiranja također je otkazao manje više. Možda će biti nešto u financijskom izvještaju. Kupljeno je novo računalo za ured, to je kompjuter, i program za računovodstvo QuickBooks. Prijašnji kompjuter je zastario i trebalo je nešto modernije. Osim toga, hladnjak je trebalo kupiti novo. Ivane, malo te loše čujemo, malo ili promijeni položaj kompjutera ili glave. Ili glave, ili možda samo malo da više uspraviš glavu, vjerovatno da bi glas, da bi zvuk bio bolji. Vidimo sada kako ide sad, je li bolje? Sad je bolje, ja. Ok, čišćenje crkve i košenje trave održavalo se kroz godinu dobrovoljnim radom naših članova vijeća. Na kraju se zahvaljujem svima na pomoći koju su pružili našoj župnoj zajednici tijekom protekle godine. Ovime bih ujedno želio podsjetiti naše župljane da usprkos ne funkcionira u punom kapacitetu, da su nam novčana sredstva svejedno potrebna tako da bi se župa mogla održati. Ovo je vaša župa, molim imajte ovo na umu i hvala. Eto, to je što ja sam imao reći i sada možemo prijeći na financijski izvještaj koji će nam predstaviti gospodin Vlado. Vlado, jel možeš ti screen share? Lena, je li imaš ti ili možeš ti ili da ja probam da? You're mute. Oh, turn it to your mute, yeah. Kome je muted? Leni. Ko je mene mute? No, ti si u redu. Lena, you're on mute. Yeah, okay, I just got it, yeah. I'll find them unless you want to try. I'll go back into the... Okay, I may try, just a sec. Jel vidite svi ovo? Ja, sad vidimo, ja. Ok, super onda. Oh, Znači, perfect. ništa, ja ću kao i obično krenuti od samog dna. Ovo je naš income statement za prošlu godinu 2020. Kao što vidite, rezultat je negativan 4800. Što znači da smo za taj iznos više potrošili nego što smo unijeli u župu. Ovakav rezultat je s obzirom na situaciju, s obzirom na pandemiju, možemo reći bio očekivan i sasvim razumljiv. Mi nismo ni mislili da ćemo prošlu godinu uspjeti se izvući sa pozitivnim rezultatom, a ukoliko, znači 4800 negativnih, ja osobno ne vidim kao nekakav naš veliki neuspjeh, ponovo s obzirom na situaciju. Kako smo došli do tog rezultata, ovdje možemo malo proći kroz ove brojeve od samog početka. Naši doprinosi, odnosno donacije kroz redovne tjedne susrete tokom mise u crkvi su očito pali, s obzirom da smo bili ograničeni u vidu posjeta. Znači sa 55.000 godinu dana ranije na 34 prošle godine. Međutim, interesantno je zato da su župljani priskočili putem obiteljskih doprinosa. Lena, if you have a problem understanding, please just interrupt and ask me. I can easily translate it to English. If at any point anyone actually has problem understanding anything, please just interrupt me, because I think that actually here most of us understand in English as well,
but I would prefer to do it in Croatian because we are usually we do it in Croatian when Yeah, more people. It's okay. It's okay since the document's in English. I'm following along. It's fine. Okay. Znači, Župljani su priskočili putem obiteljskih darova više u toku prošle godine nego što to bilo godinu dana ranije. Poredimo, znači, 50.000 u prošloj godini sa 35.000 godinu dana ranije i ukoliko saberemo, recimo, collections in envelopes i family support, dobivamo iznos u prošloj godini od 93.000 u poređenju sa godinu dana ranije od 102.000. To je ukupno, znači, što smo mi primili od Župljana. Taj broj ne vidite ovdje, a kažem, treba ih malo presabrati. Poredimo 93 u prošloj godini sa 102 u godini dana ranije, što je razlika od 9.000, znači negativni. Znači, u prošloj godini, što se tiče darova Župljana, mi smo za 9.000 bili kratki u poređenju sa godinu dana ranije, a što je direktno posljedica pandemije. Slična situacija je isto tako vezano za rent parkinga, za parkiranje. To je jedan od naših izvora prihoda, znači 5.200 u prošloj godini poredeći sa 11.000 godinu dana ranije. Ponovo negativan rezultat u smislu prihoda. Isto tako, ukoliko poredimo socials, non-taxable revenue socials, vidimo ovdje da je prihod iznosio samo 65 stotina, odnosno 6.500 u poređenju sa 21.800. Samo da vas podsjetim, to nije zarada, to je samo prihod. Ovi prihodi imaju i svoj parirajući expense koji će doći malo kasnije na drugoj strani. Ali znači prihod, kad govorimo o prihodu, pali smo sa 21.800 na 6.576 u prošloj godini. I interest on loan funds, to je interest koji smo zaradili vezano za investiciju koju smo dali kroz biskupiju. To je, mi imamo 60.000 koje smo investirali kroz biskupiju i dakle iznos kamate je vrlo sličan u oba dvije godine. Znači ali to je da kažemo jedan dobar potez što smo napravili, što smo investirali taj novac umjesto da sjedi na našem računu i ne čini ništa. Evo, svake godine zaradimo otprilike $2,000 kroz tu investiciju. Other generals bi bile svijeće, to je prilično slično kao i svake godine što bude. I znači na dnu ovdje dole vidimo ukupne naše prihode. Poredimo znači 118.800 u prošloj godini sa 147.000 godinu dana ranije. To je rezultat od nekih minus skoro pa 30.000 da smo bili manji u prošloj godini u poređenju sa godinom dana ranije. To je što se tiče znači prihoda. Kad govorimo o rashodima, odnosno expenses, expenses su isto tako pandemije radi opali. Ne svaki trošak pojedinačno, ali u globalu mi smo potrošili ove godine manje nego što bismo potrošili da nije bilo pandemije. Dakle, to su ovi brojevi dole. Ukupni naši troškovi u prošloj godini su bili 123.000, a poredimo sa 141.000 u 2019. Međutim, to ipak nije bilo dovoljno da nas pokrije i da nas izvadi iz negativnog rezultata. I ta dva broja, znači kada poredimo prihode od 118.000 i troškove od 123, dobivamo ovaj negativan rezultat od 4.800. Godinu dana ranije bili smo 5.500 pozitivni, što znači mi smo oko 10.000 prošle godine bili lošije poslovali nego što smo poslovali godinu dana ranije. Jedna interesantna stvar je ovaj item, jesu ove two lines koje vidite ovdje.
to je državna pomoć koju primamo radi pandemije. Oba dvoje su vezane za troškove payrolla i to je Canadian Emergency Wage Subsidy plan i jedan i drugi iznos. Znači, mi smo u prošloj godini, 2020. dobili 3700 pomoći od države. Međutim, to nije sve što smo trebali da dobijemo. Naši claims prema državi, prema governmentu, idu preko biskupije. Mi znači ja podnosim svaki mjesec izvještaj biskupiji, biskupija preračunava za sve parishes i šalje claim governmentu prema instrukcijama kako je to government stavio, odnosno prema periodima koje je government uspostavio. Međutim, biskupija očito prolazi kroz teška vremena, na stranu pandemija, nego biskupija ima svojih problema mimo pandemije, a to je ostali su bez nekoliko ključnih ljudi, imali su problema sa softverom, mijenjaju lokaciju, sele se, dakle sve to doprinijelo da biskupija nije bila u stanju na vrijeme da procesira naše claims. I ovo što smo mi primili ovdje, primili smo samo za jedan claim period, ovih $2,700. 935 is one time deal. Ovo se više neće ponoviti. Ovaj 75% mi treba da dobijemo za svaki period, svaki četverotjedni period se podnosi claim. Za sada mi smo biskupiji poslali naše izvještaje za 11 perioda. Ovo što vidite ovdje je sam što smo dobili za jedan period, za period broj 1. Prije 15 dana u ovoj godini dobili smo pomoć za period broj 2 i period broj 4. Period broj 3 mi se nismo kvalificirali s obzirom da naš pad prihoda u periodu broj 3 nije bio dovoljan threshold da bismo mogli išta dobiti za period broj 3. Ali hoću reći, mi smo dakle prije 15 dana dobili nepunih 5000 za period broj 2 i period broj 4, što definitivno pripada godini 2020. Ali kažem, pošto biskupija nije uspjela na vrijeme da submit the claims, mi to nismo primili u 2020. nego u 2021. A ja nemam uvida u to da li ja mogu da pretpostaviti koliko ćemo mi primiti i hoćemo li nešto primiti. Pošto biskupija to radi globalno, znači objedinjuje sve župe zajedno, podnosi claim i u ovisnosti kako su sve župe zajedno perform u određenom periodu, claim se određuje. Tako da za mene ja nemam apsolutno nikakvu kontrolu da bih mogao reći aha, claim 5, claim 6, we expect another 2,000 or 3,000 or whatever. I'm in the dark. I kažem, radi toga nikakav iznos nije bio pripisan 2020. pošto ja nisam znao hoćemo li mi išta dobiti ili nećemo, kao što ni sada ne znam hoćemo li još uvijek nešto dobiti ili ne. Ali ja očekujem i ja se nadam da ćemo u 2021. ipak dobiti i nastaviti primati pomoć kao što je bilo sa ove 2700. Dakle, to je samo vama isto tako informacija da znate šta se dešava po pitanju pomoći i kako to se hoda. Dakle, ono što vi sad ne vidite ovdje, ovo je samo 2020. Za 2021. kažem, mi smo već primili skoro 5000 pomoći. A ja se nadam i očekujem da će toga biti još. I to će nam definitivno da pomoći da 2021. izgleda bolje. A normalno da bi najbolje bilo da ova pandemija konačno završi, da se vrati u normalu i da mi počnemo ponovo živjeti kao što smo živjeli ranije, da oživi parking, da ožive naše zabave, rentanje dvorane i sve to skupa. Dakle, to je što se tiče samoga našeg uspjeha
u 2020. godini. Ovo što vidite samo malo, da promijenit ću ekran. Moment. Da li sada vidite ovo? Da. Dakle, ovo je sada balance sheet. Ovo je znači, do sada je bio uspjeh, rezultat 2020. godine. Ovo je sada stanje na zadnji dan 2020. godine. Znači, naš cash on hand, to je bankovni račun. Na bankovnom računu smo mi imali 61.000 u poređenju sa 73.000 godinu dana ranije. Negativnih 4.800 direktno ide kontra ove razlike. Drugi najznačajniji dio gdje je razlika od ovih 12.000 jeste što smo mi u međuvremenu otplatili dobar dio, tako vidite ovaj line ovdje, loan from loan fund, to je kredit koji smo uzeli od biskupije kada smo radili bojlere. Znači, na kraju 2019. dug je bio još 6.000, skoro 6.500. Na kraju 2020. bio je 1.300. Znači, approximately 5.000 smo otplatili tog duga u toku 2020. Znači, tih 5.000 skoro negativnog rezultata, to je najveći dio razlike od ovih 12.000 što vidite ovdje između 2 godine stanje bankovnog računa između 2019. i 2020. $960 imamo potraživanje po osnovu HST-a. Taj claim otišao već, ja sam ga submitted i očekujem svaki dan da bi taj ček trebao da stigne. To je znači što još po pitanju 2020. mi imamo u stvari, u našem slučaju to se zove rebate, mi primamo, we receive rebate, HST rebate svaka 3 mjeseca. Depozit, ovo je taj depozit o kome sam govorio, odnosno investicija koju uložili smo originalnih 60.000 biskupi, investirali. I u prvih par godina biskupija je nama svakih 6 mjeseci isplaćivala kamatu koju bismo zaradili. Onda smo se dogovorili, onda je rečeno da se ne isplaćuje na račun, nego neka se stavlja kao dodatna investicija, tako da ovih 60.000 do sada je naraslo na 64. I tako će se sada povećavati svakih 6 mjeseci kad oni budu isplaćivali kamatu. Ta kamata će se samo pripisivati našoj investiciji. Loan from dakle ovo smo već objasnili, to je kredit koji smo uzeli za bojlere i upravo za par dana, 28. ovog mjeseca, ide ček za posljednjom isplatom od $400 i time će ovaj loan biti sasvim isplaćen i više ga nema. Znači sa ožujkom ove godine taj loan za bojlere je konačno apsolutno isplaćen biskupiji. I to nas sve dovodi do našega stanja, ovih 130.000 ovdje, to je znači koliko je bilo na početku godine, isto kao što je isti broj kao što ovdje vidite kraj prošle godine, ovo je 31.12.19. 1.1.20. i negativan rezultat u prošloj godini od 4.800 nas dovodi do 125.300. To je naša imovina. To je naša imovina, a kažem, ona se u najvećem dijelom sastoji od keša koji je u banci i od investicije koje su u biskupiji. I u najkraćem to je bilo to što se tiče financijskog izvještaja. Ja kažem, za ovu godinu ja očekujem da ćemo primiti malo više pomoći, državne pomoći nego što je bilo u prošloj godini. I ponovo uz Božju pomoć i uz nadu da će pandemija ipak biti savladana i biti prevaziđena u ovoj godini i da će se život vratiti u normalu, ja očekujem da ova 21. ipak rezultat bude i ponovo u plusu, a ne u minusu.
Eto, toliko sad vi, da li iko ima išta da pita po pitanju ovoga? Hvala lijepa, Vlado. Ljudi, imamo još nekoliko, možda 5 minuta najviše. Jel ćemo završiti s ovime ili? Ja ne bi požurivao, tamani da nas prekine, imamo, nije još 5, treba biti još barem 15, tako 40 minuta, onda barem još 10 minuta. Ja sam dobio poruku, kaže imamo 10 minuta, već pred 5 minuta je. Jel? A dobro, ja kažem, ukoliko ima iko išta da pita, bez obzira da li mene, da li Ivana, da li između nas, ovo je moment da prodiskutiramo i da o tome razgovaramo. A ako bude trebalo da uzmemo onaj meeting broj 2 pa da produžimo, ali ja ne bih ne bih ljude požurivao. Ok, dobro. Pitanja. Dobro, mislim da smo iskreno rečeno očekivali da će godina biti i financijski puno lošija, s obzirom na pandemiju, s obzirom na stvarno izvanredne okolnosti na koje nismo mogli utjecati, odnosno utjecali smo najpozitivnije što smo mogli u toj situaciji. Prema tome, i s obzirom da smo još otplaćivali i kredit za bojlere, mislim da je ovo sve u svemu vrlo pozitivno stanje. Znači, je li smatramo da ova godina 21. će biti bolja? Ja kažem, ja vjerujem, ja se nadam da hoće. Pa evo, već i uz pomoć ovih isplata potpora od države, zaostataka, da nećemo više morati otplaćivati rate kredita dalje od 3. mjeseca, da onda još i ako se, daj Bože, vrate stvari ukoliko toliko normalu, sigurno će biti pozitivnije. Dobro. Eto onda. Ima li još točaka dnevnog reda? Ne, samo pitanja na kraju. Ako neko ima nešto drugo reći, može, eto. Bilo što. Znači, ako nas sad prekine ovo, onda smo završili skupštinu, je li tako? Tako, meni se čini, izgleda je. Koliko nije niko bio u toku sa nekakvim izlaganjem. Ja? Da. Sorry, are we, just to clarify, are we moving on to the second link or are we closing it up? What are we doing? No, we just thought we were pretty well finished. So if, in case anybody has something to say, I think we are done, unless there are questions. Samo nešto da spomenem. Da li se čuje? Da. Pa rekao, naravno u smislu kao članova vijeća, mislim ovo je kao i uvijek jedan jako dobar i detaljan izvještaj i hvala Vladu na svem ovom poslu. A naravno ako poslije ove sjednice, ako neko od Župljana ima nekako pitanje, sigurno da se može obratiti velečasnome preko e-maila ili ga pitati u crkvi, pa uvijek se može dodatno dati neke informacije. Hvala, Vlado. Samo da napomenem, ja sam čuo nezvanično da Ivica Didak ima namjeru da istupi iz odbora zbog zdravstvenih razloga. Isto tako čuo sam da Blaženko ima namjeru da izađe, ne da bi on da izađe, nego Blaženko ima drugih razloga zašto možemo izgubiti i Blaženka. Dakle, vrlo vjerovatno da ćemo izgubiti dva blagajnika. Trebamo o tome razgovarati i razmišljati onda kako da popunimo. Onda bi spalo sve samo na preostala 3 blagajnika koji bi bili kao meni neka pomoć nedeljom. Dakle, o tome trebamo razmišljati i razgovarati. Dobro, dakle, u svakom slučaju, ispričavam se. So, are we meeting on because we do need to talk about that? I really think we should go to link
2, yes, because we shouldn't rush this all off. I think we should go to link 2. We have it. We might as well. Shall we wait for this one to When? close and then open number 2? Yeah, we'll do that. Yes. Sure, Okay. sure. Okay. So Well, I guess we can just get off, same thing. Yeah. Okay. Okay, so we'll meet you in link 2. Right now or at sometime later? Well, the other one is for 8:30. So, well, let's talk while this is still But on. I think you can use the second one anyway. If you all go on, Yeah. you know. At the Okay, same time. so we are moving to link number 2. Yeah. Okay, let's do that. Okay, see you. See you on the link too. Bye. Bye. Thank you.